panie nasze zdravo. Ktebi vapijemo prognani, sinovi evini. Ktebi uzdišemo tugujući i plaćući u ovoj susnoj dolini. Svrni dakle zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka Djevice Marije, na vrata nebeska, zvijezdo jutarnja, zdravlje bolesti, utočište griješnika, utjeho žalosnih, pomoćnice kršćana, kraljice anđela, kraljice patrijarha, kraljice proroka, kraljice apostola, kraljice mučenika, kraljice ispovjedalaca, kraljice djevica, kraljice sviju sveti, kraljice bez grijeha istočnoga začeta, kraljice na nebo uznesena, kraljice svete krunice, kraljice obitelji, kraljice mira, kraljice naše lijepe domovine, jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Pomolimo se, dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i naučijemo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Za sve vjerne mrtve, posebno iz naših obitelji, za duše u čistilištu, za sve umiruće, kao i za sve bolesnike i medicinsko osoblje, da Marija, kraljica mira, bude u srcu svakoga od nas. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako objaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila njima, počivali u miru Božjem. Amen. Kraljice mira, sveti Josipe, blaženi Ivane Merče, majko Božja Bočista, sveta Terezijo Avilska, moli za nas. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Četiri vjetra crkva sabire sveta, u živi Božji hram, Krist joj je glava, Duh Božji